vijeća, gradonačelnika, poštovanu zastupnicu, zamjenika, kolege vijećnike, vijećnice, direktore gradskih i ostalih tvrtki, naravno prisutne medije, građane grada Osijeka i slušatelje. Ja bih postavio dva pitanja gradonačelniku. Prvo pitanje se odnosi na naplatu parkiranja u gradu Ogulinu i a drugo pitanje se odnosi na nabavku vozila za SKB stambeno komunalno gospodarstvo, znači nabavku komunalnog vozila. Prvo pitanje glasi kada ste nam u kampanji obećali da će parkiranje biti besplatno. Jeste li time mislili da će parkiranje, znači biti besplatno za one koji kupuje godišnju ili mjesečnu ili polugodišnju kartu? Znači, vi ste 16.4. 2018. godine donijeli ovaj pravilnik gdje su postoji mogućnost kupovine, znači mjesečne, polugodišnje i godišnje karte. Znači, u predizbornom programu jedno od takvih vaših obećanja je bilo, znači, besplatno parkiranje. Sad ne znam da li, a do dana danas, a prošle godine dana, znači dalje se vrši naplata parkiranja. Da li je to zbog određenih okolnosti ili je to zbog ucjene nekih ljudi unutar vladajuće koalicije. A to pitam iz tog razloga što se kroz medije imamo izčitavanje određenih stvari gdje određeni ljudi koji su i na višem nivou lokalne vlasti, znači to možemo reći županijske, gdje daju objašnjenja da je to iz razloga što neko nekog ocjenjuje, odnosno da se vrši izmjenjivanje. To je prvo pitanje. Drugo pitanje se odnosi na nabavku komunalnog vozila za SKB od tvrtke Pegex. Unajmljeno je komunalno vozilo, znači na godinu dana, to smo mogli vidjeti kroz medije. Dalje vidimo da čekate raspisivanje natječaja od europskih fondova za zaštitu okoliša, temeljem kojeg ste osigurali sredstva za kupnju tog istog vozila. Ja ću reći, u medijima stoji, znači ono što su napisali vremenski mediji, pročitat ću, ovom prigodom gradonačelnik Dalibor Dobitović je pojasnio kako je novo vozilo unajmljeno na razdoblje od godinu dana. Razlog tome je činjenica da Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost kasni sa raspisivanjem novog javnog natječaja temeljem kojeg bi bilo moguće osigurati potrebna sredstva za kupnju ovog vozila. Plan je prijava na taj natječaj, a ukoliko sredstva budu odobrena od ukupne cijene kamiona, umanjit će se uplaćen iznos najma suprotno broju mjeseci njegovog korištenja. E sad ne znam, s obzirom da je SKG obavezan provesti postupak javne nabave za kupnju vozila, znači ovom izjavom koja je prenešena kroz medije, da li prejudicira ishod postupka javne nabave, da ne možete unaprijed znati ko će ponuditi ekonomske, koje vozilo će biti uvođeno. Da li se ovdje radi o pogodovanju određenim dobavljačima ili u krajnjem slučaju da li ćete znati da ćete dobiti sredstva za zaštitu okoliša? Hvala. Ovako, što se tiče prvog pitanja o naplati parkiranja, u kampanji smo govorili da ćemo ukinuti naplatu parkiranja. Mandat traje 4 godine. Ovo je prva godina mandata i prva godina parkiranja neće biti ukinuta sigurno. Zatekli smo situaciju da je ta djelatnost stambeno-komunalnog poduzeća bila neprofitabilna. A ne znam jel se možete zamisliti ako ste se ikada bavili nekim biznisom i tako nekim stvarima, da kad imate samo ubrati utrošak, ubrati pare, a nikakvih ulaganja, kada jednom u 3 godine samo iscrtate parkirališta mjesta i djelatnost vam je u manjku, morate biti svjesni da je to jako velik problem za grad, a i za naše građane. I da u tom segmentu nešto nije
jednostavno štima. Ja sam sa novom ravnateljicom, čim je došla na dužnost, razgovarao i naložio sam je da ima 2 mjeseca da uvede u red naplatu parkiranja i da hoću da to dođe u pozitivno. I mogu vam reći da je to evo već za 4. mjesec, 2. mjesec je bio veliki snijeg, parkiranje se nije naplaćivalo, ali evo već u 4. mjesecu je naplata parkiranja pozitivna. To jest donosi poduzeću stambeno komunalno gospodarstvo dobit. Iščitavanje iz medija da neko nekog ucjenjuje, uvelike pratim naše ogulinske medije i nisam nigdje uspio iščitati da neko nekog ucjenjuje, a mogu vam odgovorno potvrditi da ova vlast, ova koalicijska vlast odlično funkcionira i ja mislim da se vidi i osjeti na radu i na onome što se do sada ovih godinu dana odradilo, da grad jednostavno ide naprijed i da tu niko nikoga ucijenjuje, niti bi ja dozvolio bilo kakve ucijenje. To je odgovor na prvo pitanje, a drugo pitanje je unajmljeno vozilo na godinu dana. Fond za zaštitu okoliša, na nekoliko sastanaka sam bio u Fondu za zaštitu okoliša i na 2 sastanka sa ministarstvom, sa ministrom Ćorićem, gdje je najavljeno u 2018. godini 3 vrste natječaja za sufinanciranje, to jest za provedbu uredbe Republike Hrvatske o zbrinjavanju otpada. Prvi će biti prvi natječaj koji će biti raspisan je nabavka kanti za sakupljanje otpada, odvojeno prikupljanje. Drugi natječaj koji bi trebao biti raspisan je gradnja sortirnica i reciklažnih dvorišta. I treći natječaj je nabavka vozila i opreme. Takve informacije dobio sam i u Fondu za zaštitu okoliša i osobno od ministra Ćorića. Grad Ogulin ima na raspolaganju 3 vozila u stambeno-komunalnom poduzeću i 2 su starosti preko 20 godina. Izuzetno su u lošem stanju. Jako veliki troškovi su održavanja, dok je 3. vozilo u vlasništvu općine Saborsko i unajmljeno od strane stambeno-komunalnog poduzeća od općine Saborsko. Prije nekih mjesec dana načelnik općine Saborsko je nagovijestio da će zatražiti to vozilo nazad u posjed. Radi svojih razloga, to je njegovo vozilo. I jednostavno smo morali donijeti neko rješenje. Ako niste znali, vozilo sa opremom onako kako je nabavljeno, dođe oko 1.100.000 kuna, što gradski proračun, a i stanje u stambenom komunalnom poduzeću, financijsko stanje nije moglo podnijeti. Pregovarali smo i razgovarali i tražili ponude od više dobavljača i dobavljač Tehniks iz Preloga, to je pored Čakovca, je bio najpovoljniji i onda smo pokušavali dogovoriti model, jer kupiti u cijelosti taj kamion, ne iskoristiti novac koji će biti do kraja godine, nadamo se, raspisan natječaj i dodijeljen jedinicama lokalne samouprave u visini od 75%, ja mislim da bi bilo sumnjivo. Potreba za vozilom je bila i u dogovoru sa Tehniksom raspisali smo natječaj o najmu na godinu dana. Javna nabava je provedena. Mala javna nabava od 200.000 kuna. Tu dokumentaciju možete slobodno zatražiti od stambeno-komunalnog poduzeća.
Ako bude raspisan natječaj Fonda za zaštitu okoliša, ići ćemo ponovno javnu nabavu kupovine kamiona, ako bude Tehniks najpovoljniji, naravno da ćemo kupiti od njih i tada će nam Tehniks odbiti te rate koje plaćamo za najam kamiona. Ako ne bude raspisan natječaj Fonda za zaštitu okoliša, mi vraćamo kamion nakon godinu dana, plaćali smo najam ili ćemo ga unajmiti još natječajem, naravno, želimo biti javni i transparentni, ništa ne radimo ispod žita i raspisat ćemo još jedan natječaj najmu, čekati ponovno natječaj Fonda za zaštitu okoliša. Evo, to je bio jedan potez, to jest jedan korak u provedbi uredbe Republike Hrvatske gdje do 1. studenog moramo srediti sustav odvojnog prikupljanja otpada, a moramo svi znati da stambeno komunalno poduzeće nema dozvolu za prikupljanje otpada, odlagalište s odom nema dozvolu za odlaganje otpada. Odvojeni sustav prikupljanja otpada iziskuje i sortirnicu i reciklažno dvorište i kompostanu. Iziskuje određenu mehanizaciju, iziskuje sustav praćenja, to jest praćenja prikupljene količine otpada i mogu vam reći da to sve košta oko procjenjena vrijednost je oko 25 milijuna kuna i do 2021. moramo to ustrojiti i krenuli smo sa potpuno svim segmentima, radi se na svemu, projektira se, ovo je bio jedan od prvih koraka koje smo mogli učiniti. Zahvaljujem gradonačelniku na odgovoru. Hvala lijepo. Htio bih reći u vezi parkirališta, mislim da ovdje postoje informacije, a i projekte su egzaktne, koje govori da je zarada 288 tisuća kuna od parkirališta. Znači, mislim da tu u taj svotu nije uračeno, to je još ono što se i od kazne naplaćuje, mislim da je. I mislim da ovoga, mislim da su, znači, ti zaposlenici, ako ih ima dva ili tri što se tiče samog parkinga, mislim da je to isplatno. Da njihovi osobni dohodci i ostalo sigurno nije ovoga, ne premašuje tu svotu. Možda nije nekakva zarada astronomska, ali mislim da se pokriva po tom pitanju. A što se tiče prepiske, evo ja vam mogu dati prepisku na kojoj se govori o ucjenama i mislim da to govori evo, osoba koja će naći u županiji predstavlja vas. Tako da ne lažem ništa, mislim da nisam pročitao, da vam mogu slobodno reagirati. Hvala, ja. A što se tiče vozila ovoga, da pače, mi podržavamo, pa Bože moj, kupnju svakog novog vozila, bilo za stambeno komunalno, bilo za vatrogasce, za ono sve. Zanimalo me samo kroz ovu izjavu koju su mediji prenijeli, a prenijeli su tako ispada da ovoga, da SKD je dužan provesti javnu nabavu, a vi ste reći znači, da ne znate ko će biti, koje će prosto vozilo biti pogodno. Zato sam pitao, da pa će podržavamo svaku nabavu, ne jednom nego više. Hvala vam. Ja bih vas molio samo da mi ovoga, ako mogu dobiti dosta ugovor o najbolju vozilu. Hvala. Hvala. Svakako ugovor o nabave vozila ćete dobiti. 288 tisuća kuna zarade od naplate parkiranja. Na naplati parkiranja rade tri osobe sa nekakvom prosječnom plaćom u brutu. Trošak za tri osobe vam iznosi oko 300 tisuća kuna. To oni koji se bave time svakako znaju. I naplata parkiranja kada smo preuzeli dužnost nije bila profitabilna i evo mogu reći da za četvrti mjesec je svakako u plusu. Zahvaljujem. Idući u knjigu vijećničkih pitanja upisao se vijećnik Ivica Vuković-Lavić, jedno pitanje na donačelnik izvolite. Hvala. Čao, pozdrav predsjednika
vijeća, gradonačelnika sa zajednicima, kolegice i kolege vijećnika, sve ostale nazočne kao slušatelje radi ovdje. Imam jedno pitanje za gradonačelnika. Zanima me da li će i kada biti izvršena sanacija nerazvrstanih cesta u mjesnim odborima. Konkretno u mjesnom odboru Zagorje, gdje krpanja nije bilo 2 godine, a ceste su nakon zimskih mjeseci dosta uništene i sada je za nama skoro pola godine i bilo bi neophodno sanirati. Na sjednici gradskog vijeća 27.2017. na ovo isto postavljeno pitanje, rekli ste mi da dostavi pisani zahtjev i da će ceste biti krpane drugi dan. Ja sam zahtjev poslao 23.7. prošle godine i znam da ste ga posjedili svojim službama, ali nažalost i danas o tom pitanju nije bilo ništa izvršeno. Hvala. Zahvaljujem, ovaj načinik. Da, sanacija nerazvrstanih cesta ove godine, moram priznati, prilično sporo teče. Postoji nekoliko razloga. Zimska služba, to jest čišćenje snijega, evo napokon smo i posljednje račune dobili, to je nešto manje od 2 milijuna kuna, nekih 10.000 manje od 2 milijuna kuna. Za održavanje nerazvrstanih cesta u prvom predlogu proračuna bilo je predviđeno 800, za čišćenje snijega, pardon, bilo je predviđeno 850.000 kuna, a vidite koliko je to sada razlika, 1.150.000 kuna, gdje smo morali preusmjeriti, evo vidjet ćete u ovom rebalansu, jedan veliki dio sredstava na čišćenje snijega. Prosto je još jedan problem što imamo ugovor samo sa jednim poduzećem na našem području koje vrši asfaltiranje i krpanje. Nismo, da tako kažem, zadovoljni sa izvođačem. To je bivši IGM Tom, današnji Rudar, da vam je jasnije. Ugovor je potpisan na 2 godine i jednostavno tražimo mogućnost ili nekog kvalitetnijeg izvođača, što je jako veliki problem na našem području. Nažalost, više takvih izvođača nema. A raspisivati javni natječaj pa dobiti nekoga iz Zagreba, ja smatram da ćemo imati još većih problema. I svakodnevno vršimo pritisak na Rudar i u skladu sa financijskim mogućnostima bit će još krpanja cesta, to jest popravak nerazvrstanih cesta do kraja godine u skladu sa mogućnostima, a mogu vam reći da smo prijavili trošak, cjelokupni trošak čišćenja cesta prema ministarstvu i 26. imamo dogovoren jedan sastanak gdje ćemo o tome raspravljati. Nažalost, koliko smo informirani iz medija, ministar Butković je posjetio goranske općine i gradove i pokrio, to je isplatio sav trošak čišćenja cesta u zimskoj službi u Gorskom kotaru. Mi nismo otpali tu, ne znam zbog čega, postavit ćemo pitanje na tom sastanku i nadam se da će nam ta sredstva biti odobrena i ja računam da ćemo negdje oko barem 70% tih sredstava uložiti u popravak i krpanje nerazvrstanih cesta, jer neasfaltiranih nerazvrstanih cesta još imamo 30 km, a ove koje su dugo godina već asfaltirane, jako su u lošem stanju. Zahvaljujem. Evo. Na dobro, ja shvaćam da druga ima malo radnika i da ima puno radova i da ne može to raditi. Ali nije jasno kad se sklapa ugovor sa izvođačem, da nema on obavezu da izvrši obavezu prema gradu, ako je sklopljen ugovor. I ono što mene možda još više smeta, 10 dana prije izbora za mjesne odbore, djelatnici Rudara su intenzivno radili na području odabranih mjesnih odbora na području grada, asfaltirali i krpali. Evo ja sam, konkretno ja sam znao i mislim na dobro.
mi nismo interesanti, imamo jednu listu, kad prođu izbori, to će k nama. I za izbor više nema djelatnika u Garavnu. Evo toliko. Evo još jedan način. Pa, mjesni odbori koji se asfaltiraju uvijek su odabrani. I uvijek će biti odabrani. Sljedeći mjesni odbor koji bude asfaltiran, bit će naravno odabran. U asfaltiranoj, ako se nema tri mjesna odbora i sljedeći koji bude asfaltiran, bit će odabran. Mjesni odbori su odabrani prema nekim prioritetima uništenosti cesta. Uvijek je trava kod susjeda zelenija, svako misli da je njegova cesta najuništenija, ali ja kažem, mi svakako imamo plan cesta koje su najuništenije i nastavit ćemo po tom planu raditi. To da je prije izbora intenzivno asfaltirano, ne bih to tako karakterizirao, jer čekali smo uključenje baze, asfaltne baze u Tounju do 1.4. I to su bili oni prva asfaltiranja na našem području i još poslije izbora je asfaltirano, no međutim, evo, Rudar je opet jednostavno nestao. Ugovor je potpisan prije godinu i nešto, potpisao ga je bivši gradonačelnik i jednostavno tražimo model i da raskinemo ugovor, je očito se ne ispoštuje ugovor, očito ne radi se onako kako je ugovoreno i tražimo najbolji model da ili raskinemo ugovor ili da naplatimo neke penale i da te ceste u skladu sa financijskim mogućnostima završimo i asfaltiramo koliko je moguće. Ne bi ispalo da ja imam nešto protiv ako se ljudi asfaltiraju. Ja se veselim svakom metru asfaltiranje ceste, bilo koje mjesto može. Ali mislim da svi zaslužimo da imamo barem pohvalne ceste. Jer dvije godine da se ne vidite kaš na asfalta u jednom mjestu odboru, mislim da to bude oči. Naravno da svako zaslužuje da bude pokrpan, ali onda dođete i pitajte nekoga ko nema uopće asfaltiranog, pa njega pitajte šta će vam on reći, šta on zaslužuje. Zahvaljujem načelniku. Treća u knjigu vijećničkih pitanja upisala se vijećnica Zlata Kudela, dva pitanja gradonačelniku. Zahvaljujem predsjedniče. Evo, jučer su vijećnici HDZ-a imali susret s građanima pa su nam mogli postavljati pitanja. I ovim putem prenosimo i susretanje. Naime, sve predizborne programe obećali ste manje račune za smeće, pa nas zanima u kojem se smjeru to danas odbio, odnosno hoće li doći do toga ili nas očekuje poskupljenje. A drugo pitanje je vezano s poslove gradskog vijeća, koji su rokovi za donošenje istog, odnosno kada će oni dobiti pred vijećnicima natječaj. Pa evo, na prvo pitanje, odgovor smeća koji je naplaćen do sada, ide u zastaru. Nova uredba Vlade Republike Hrvatske govori da do 2020. moramo prikupljati 50% odvojeno prikupljati komunalni otpad, što iziskuje jako velike troškove. Već sam u prethodnom pitanju odgovorio dio, a evo sad ću biti još precizniji. 2006. godine je potpisan ugovor sa Fondom za zaštitu okoliša o sanaciji odlagališta otpad na 14 miliona i nešto više tisuća kuna od 14 miliona. Potpisano je 8 ili 9 aneksa i do sada je jako, jako mali dio posla odrađen. Borili smo se gotovo 3 mjeseca da odlagalište Sodol se ide u zbrinjavanje sa nastavkom odlaganja, što bi značilo jeftinije odlaganje otpada za građane Ogulina, u suprotnom da smo išli u ovu sanaciju sa zatvaranjem najbliže odlagalište, bilo bi nam Karlovac koji nema kapaciteta, a onda Rijeka, pa možete misliti koliko bi to koštalo.
Odvojni sustav prikupljanja otpada iziskuje kante, znači četiri kante gdje se prikuplja miješani komunalni otpad, papir, staklo, plastika i kompost, to jest biorazgradivi otpad. To je isto jedan izuzetno veliki trošak i za grad i za SKG. Rekao sam već da odvojno prikupljanje otpada iziskuje sortirnicu, reciklažno dvorište i kompostanu. I rekao sam još, ponovit ću, da to sve, za to sve je procijenjena vrijednost oko 25 milijuna kuna i mi to sve moramo ustrojiti do 2021. godine, s time da i odlagalište moramo sanirati da bi mogli nastaviti odlagati svoj otpad na odlagalištu Sodo. Za sve su pokrenete aktivnosti i ta cifra od 25 milijuna kuna mora negdje biti naplaćena. Posjetili smo nekoliko gradova koji imaju uređeno odvojeno prikupljanje otpada. Prelog je tu najdalje otišao i prikuplja 87% odvojeno prikuplja otpada, tek 13% odlaže na odlagalište miješanog komunalnog otpada. A to na odlaganje miješanog komunalnog otpada trenutno u centru Marišćina je oko 460 kuna, a uskoro će doći na 700-800, a morate znati da je u okolnim zemljama našim, Mađarska, Italija, Austrija, to oko 120 eura. Dosadašnja nebriga i nerad dovela je do toga da mi u kratkom vremenu sve te radnje moramo izvršiti. Veliku većinu sredstava ćemo pokušati povući iz raznih fondova. Ako ste pratili obavijesti koje stavljamo u medije, da smo već i jedan dio projekata prijavili. Sve se uglavnom projektira što se tiče zbrinjavanja otpada. I novi pravilnik o zbrinjavanju otpada je donesen. U izradi je cjenik i moramo ražalostiti prije svega građane da će prikupljanje, to jest odloženje otpada, građanima poskupiti gotovo 100%. I to je posljedica dosadašnje nebrige i nerada i onoga što se u jako kratko vrijeme mora izrealizirati i izvršiti, jer naše komunalno poduzeće uopće nema dozvolu za prikupljanje otpada, a odlagalište nema dozvolu za odlaganje. Tako da, nažalost, odvoz smeća će poskupjeti, ovisno o količini koliko koje kućanstvo će prikupljati miješanog komunalnog otpada, jer odvojeno prikupljeni otpad bit će odvođen besplatno na trošak poduzeća. I u budućnosti, kada se ustroji tako odvojeno prikupljanje, cijena će se moći polako vraćati i padati na stari nivo. Što su u razgovorima sa gradovima i poduzećima koji već to rade i dokazali, isti sistem. I recimo Prelog ima negdje na razini sadašnje cijene našeg odvoza. Evo, to je što se tiče sakupljanja smeća. Što se tiče poslovnika gradskog vijeća, ako nije problem, možda zamjenica da odgovori više involvirana u taj proces. Mogu ja odgovoriti, ali više involvirana u proces. Pozdrav svima. Rokovi za donošenje poslovnika nisu određeni zakonom, međutim, sami znamo da svi akti moraju biti u skladu sa zakonom i statutom. S obzirom da smo statut donijeli, da je isti stupio na snagu, radna skupina je formirana i za izmjene i dopune postojećeg poslovnika, na tome se radi, i poslovnik će u pročišćenom tekstu biti spreman na sljedećoj sjednici gradskog vijeća. Treba također provesti i postupak savjetovanja sa zainteresiranom javnošću, tako da iz tog razloga vremenski period mora proći da bi se svi akti uskladili.
imam samo još pitanje gradonačelnika, rekli ste da će fondirati raspisan natječaj za nove grante, gdje li se planiramo javiti za pitanje? Da, svakako, potrebe smo već prijavili, sada se radi precizniji izračun, međutim ovo prelazno razdoblje dok nemamo kompostanu, dok nemamo sortirnicu i dok nemamo reciklažno dvorište, jako je teško odrediti točnu količinu kanti i raspršenost stanovništva, tj. Dislociranost naselja, je također veliki problem jer naselja na ruralnom području imaju jako malo odvojeno prikupljenog otpada, tako da tu ćemo možda ići na jedan veći broj tanki i svakako potrebe su prijavljene. Natječaj, mislim da je i otvoren prije dva dana i prijava ide ovih dana. I sufinanciranje će biti 70%, znači 25% grad, 75% fonda zaštite okoliša. No, možemo krenuti dalje. Idući u knjigu vijećničkih pitanja, pisao se vijećnik Sanja Rodić, jedno pitanje je gradonačelniku. Izvolite. Hvala lijepa. Prije svega pozdravio bih predsjednika gradskog vijeća, gradonačelnika, zamjenika gradonačelnika, predstavnike medija, kolegice i kolege, gradske vijećnike, pročelnike stručne službe grada Ogulina, direktore gradskih firmi, kao i slušateljice slušatelja grada Ogulina. Moje pitanje je vezano za izradu autobusnog stajališta u romskom naselju Turkovićima. Naime, mislim da davno uoči izbora za vijeće mjesnih odbora je napravljeno, krenulo se sa izradom istoga stajališta, pa mene, evo osobno, kao i mještane sela Turkovići, ali i građane grada Ogulina, od kojih neprestano dobivamo upite, brine sigurnost djece toga naselja. Zašto sigurnost? Sigurnost jer naime iz smjera Turkovića prema gradu sa desne strane gdje je stajalište vidi se jedno grmlje žbunje rastanje koje bi trebalo sanirati jer na kraju grada tamo se skupio dječica koja su taj čas na cesti, koja inače je jedno usko grlo prema naselju Turković i sve je dobro dok je sve tako, ne da je došlo neku veće slavu. Slijedom izrečenju, evo zanima me hoće li se postaviti kako znak signalizacija ili tome slično, hoće li se riješiti taj problem, kada će se riješiti taj problem i dovršiti isto stajalište. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Hvala. Autobusno stajalište je započeto graditi, ne znam da li prije izbora može biti, i koliko znam još nije završeno. Stanovnici romskog naselja su to zahtijevali od mene još u onim posjetama, nažalost od posljedica nevremena tuče tek na početku mog mandata u 6. mjesecu 2017. godine. I tad su inzistirali i tražili da im se napravi jedno stajalište za djecu jer u naselju ima puno djece i čekaju redovit autobus na onom istom mjestu gdje je postavljeno stajalište. Ja sam naravno opet prema izrađivačima i obavljačima moram priznati da su veliki problemi kod izrađivača takvih stvari da jednostavno nemamo kapaciteta u gradu Ogulinu, nažalost, ali uspjeli smo evo dobiti izvođača i dovedeno je do faze do koje je i nadam se da će u kratko vrijeme biti i potpuno završeno. O grmi kojem pričate poznato mi je, parcela je u vlasništvu sadašnjeg predsjednika mjesnog odbora Turković i gospodina Zlatka Turkovića koji me osobno nazvao i inzistirao da maknemo to stajalište neku drugu, da to njemu smeta, no nije rekao da smeta njegovo grmlje. Nismo još konkretno razgovarali s njime, evo ja ću osobno razgovarati da ako pristane na u pravu ste, predstavlja problem i opasnost, to je smanjuje vidljivost na izlazu iz autobusnog stajališta.
tako da ćemo pokušati to, taj slučaj razriješiti i da se Grmlje očisti. Ako bude trebalo i naći komunalne redare. Zahvaljujem. Hvala lijepo. Ja bih samo, pošto je to dio FAP-a, po ovom pitanju, pošto je to županijska cesta, a sa ove u nadležnosti županijske ceste, pa je možda bilo dobro po pitanju prometne signalizacije uputiti prema županijskoj upravi za ceste, nekakav dodatni, odnosno upite u tako nešto, samo nadopunjujem nekakav zahtjev. Idući u knjigu vijećničkih pitanja, upisao se vijećnik Hrvoje Magdić, dva pitanja gradonačelniku. Pozdravljam predsjednika gradskog vijeća, gradonačelnika sa zamjenicima, kolegice i kolege vijećnike, sve prisutne, predstavnike medija i slušatelje Radio Ogulina. Svoja dva pitanja postavljam gradonačelniku, a oba su vezana uz objavu odluke o raspodjelu sredstava proračuna grada Ogulina za udruge, odluka je od 30. svibnja. Naime, kao što vam je već poznato, prvi javni poziv za udruge bio je poništen zbog, kako ste nam tada rekli, formalnih nedostataka prijavitelja, pa je onda uslijedio drugi javni poziv, evo sada smo nakon pola godine dočekali te rezultate, tu odluku. Neke stvari unutar te odluke, odnosno unutar raspodjele tih financijskih sredstava su pomalo neobični i pokazuje na nerazumijevanje možda funkcioniranje samih udruga. A moram se odmah ograditi, mislim da sve udruge zaslužuju financijska sredstva, u njima su mnogi vrijedni, marljivi ljudi koji daju sebe za ovaj grad, to je civilni sektor i mislim da ih trebamo podržati. Ja govorim o ovom načinu raspodjele i možda nerazumijevanju. Naprimjer, za jednu kazališnu predstavu 5000 kuna da se pripremi i organizira, mislim da nije dovoljno, svi koji to rade znaju. Organizirati koncert i uklapa sa 5000 kuna također je nemoguće, jer samo prošlo i rad da su toliki. Dati 7000 kuna za jedan sjajni projekt savjetovališta i procjene djece iz naših škola za deficitarna područja, što je sjajna prilika da ne moraju roditelji u Karlovac i nije ni blizu onoga što im je potrebno da kupe samo instrumentarije za tu procjenu. Ono što konkretno vas molim, evo kao prvo pitanje da komentirate, u toj odluci je, na primjer, da jedan projekt udruge koja je tek osnovana u siječnju ove godine, da ta udruga za svoj projekt dobila 11000 kuna, a jedan dječji festival koji je lani okupio više od 600 posjetitelja, povezao je sve osnovne škole, dobije 10000 kuna, pa evo taj dio moram vas komentirati. Što se tiče drugog pitanja, tu vas molim isključivo pisani odgovor u propisanom roku, naime molim da mi se dostavi natječajna dokumentacija vezana za javni poziv za predlaganje programa javnih potreba u kulturi i tehničkoj kulturi za 2018. Točnije i preciznije tražim popis svih udruga koje su se javile na onaj prvi poništeni natječaj sa točnim datumima njihove prijave. I drugo, molim popis svih projekata koji su prošli ili nisu prošli natječaj sa tablicama bodova uz svaki projekat. Hvala. Zahvaljujem. Evo, način jedno ima, ako sam dobro shvatio, jedno samo pitanje. Da, raspodjela se stala za udruge. Prije dvije godine donesen je zakon o udrugama i udruge se isključivo financiraju iz natječaja, to jest iz dodijeljenih sredstava putem natječaja, mada svakodnevno kod mene u uredu imate dvije do tri udruge koje traže dodatna sredstva, a nemamo u stvari mogućnosti dodjele takvih sredstava. Raspodjela kojom se do sada vršila dodjela sredstava je bila na taj način da procijenimo, ovi puno rade da ćemo im toliko, ovi malo rade da ćemo im toliko. Ove godine je prvi puta izrađena jedna tabela gdje je sastavljen jedan
pa mogu reći i kvalitetan sistem bodovanja, no međutim natječajna dokumentacija nije dovoljno bila prilagođena tom sistemu bodovanja. U komisiji za dodjelu sredstava bili su ravnateljice ustanova, pa možemo reći u kulturi, to je gospođa Blanka Poljak iz Pučkog učilišta, gospođa Sonja Dašković iz gospođica pardon, iz turističke zajednice i gospođa Marijana Mazor, ravnateljica knjižnice, gradske knjižnice. I mogu reći da su gotovo tjedan dana radile tablicu i radile model po kojem će to bodovati. Sredstava je bilo koliko je bilo kada je planiran proračun, puno više udruga se je, to jest programa, prijavilo nego prošle godine i naravno da je jedna veličina sredstava po pojedinim udrugama je morala biti manja. Ponovit ću ono što sam rekao malo prije kod susjeda, je uvijek trava zelenija. Naravno da će sve udruge prigovarati i misliti da su one trebale dobiti više i da one kvalitetnije i bolje rade. Ove godine mislim da je prvi puta pokušano bodovati po sistemu i realno. I samo povjerenstvo dalo je naputke koje ćemo iduće godine uvesti u natječaj, da bi taj sistem, po meni je odličan, da bi taj sistem se mogao puno kvalitetnije i preciznije primijeniti i da ne dolazi do ovakvih devijacija i nepravilnosti. Naravno, udruge imaju pravo na žalbe, da li će se uvažiti, opet povjerenstvo će o tome odlučivati. Ja samo donosim odluku na prijedlog povjerenstva i moram reći da sam osobno neke male korekcije i naputke dao prema povjerenstvu i povjerenstvo ih je prihvatilo i sredstva su takva kakva jesu prema tablici i svakako će vam biti puno jasnije sve kad iz ovog drugog pitanja dobijete svu potpunu dokumentaciju i način na koji se bodovalo, a ja bih svakako bio najsretniji da ta masa novca za udruge bude puno veća i ja se nadam da će to tako iduće godine i biti. Financijska situacija i fiskalna je puno bolja u proračunu i nadam se da ćemo za iduću godinu moći odvojiti jednu veću masu novaca za funkcioniranje i prije. Zahvaljujem. Zadovoljni. Pa, djelomično. Evo neko samo stvari, rekli ste da se udruge imaju pravo žaliti, to je točno, ali samo na one elemente s koje su dobili nula bodova, pravo i tako nema. Drugo, jedan od elemenata, ja sam taj dio pitao, da udruga koja je tek osnovana dobije više od jedne koja deluje 12 godina, ako znamo da je institucionalna spremnost prijaviti na jedan od čestih kriterija bodovanja u toj tablici, pa je to malo neobično. I spomenuli ste neke osobne korekcije da ste tražili, možda da nam pojasnite o čemu se radi, budući da je to povjerenstvo trebalo neovisno djelovati. A upravo tako, povjerenstvo treba neovisno djelovati, neovisno je djelovalo, a odluku potpisuje gradonačelnik. A upravo se ta situacija, ako me niste shvatili, nekompatibilnost raspisanog natječaja i izrađene tablice sistema bodovanja je dovela do toga da neke udruge koje se prvi puta prijavljuju da dobiju više od onih koje već dugi niz godina rade i dobivaju takva sredstva. I upravo na jednoj od takvih projekata sam ja sugerirao da se smanji jer je ta razlika bila još i veća. Iduća u knjigu vijećničkih pitanja upisala se vijećnica Nikolina Radulović. Jedno pitanje gradonačelniku, izvolite. Poštovani predsjedniče, gradonačelnik sa zamjenicima, predstavnici medija i predstavnici gradskih tijela, svi lijepo pozdravljam.
Dakle, na sedmoj sjednici, koja je ujedno bila i moja prva sjednica, 21.3. postavljeno je pitanje ŽUC-u, koji do dan danas, evo malo prije smo čuli, nismo dobili odgovor. Dakle, to je mjesec koji će taj pol mjeseca prošlo. Tada je bio problem snijeg, sada je problem vegetacija, čišćenje. Županijska cesta od Drežnice do Ogulina izgleda kao tuna. Dakle, teretni promet se jedva mimoilazi, kamioni, izgleda strašno. Rupa ima mnogo. Do danas ja nisam vidjela ni jedno ophodarsko vozilo da je nešto poduzelo. Sve grane koje su bile ili su uklonili djelatnici ili su uklonili stanovnici sami. Ne znam u čemu je problem, a problem očito ima. Gradonačelnik kaže da je prije 10 dana bio sa direktorom, pa me zanima da li je o tome šta s njim razgovarao, da li ima neka saznanja o sanaciji te županijske ceste kao i lokalnih cesta na području Drežnice, Jasenka, Potoka, Tolnja. Ako ima, ja bih rado da možemo nešto o tome čuti. To bi bilo to. Hvala. Zahvaljujem. Zahvaljujem. Pa evo, nama je žalosti što nije odgovoreno na vaše pitanje, a obećano je kod mene u uredu da će biti odgovoreno na pitanje. Bilo je razgovora o više tema sa direktorom gospodinom Turkovićem. Bilo je razgovora i o sanaciji ceste Ogulin, Drežnica i Zerane i obećano je reći, ali mislim da u dužini od 2 km da će ići sanacija te ceste. O čišćenju grana moram reći da nije bilo riječi, ali evo ja zamjenika zadužujem da u idućem tjednu se organizira jedan sastanak sa direktorom ŽUC-a i tražit ćemo ponovno i odgovor na vaše pitanje i da pokušamo zatražiti to vezivanje i vezivanje i čišćenje ceste, to jest dijela ceste, to grana koji smeta pri tome. Zahvaljujem, dobro. Iduća u knjigu vijećničkih pitanja upisala se vijećnica Nevenka Dujmić, jedno pitanje je označeno. Hvala. Prije svega hvala podržavam gospodina predsjednika, gradonačelnika sa zamjenicima, kolegice kolege dječke, direktore gradskih firmi, slušatelje radio ovdje, i sve ostale prisutne. Moje pitanje je bilo vezano za rijeku kolegice Kudelac, pa me zanima kakav je status odlagališta otpada Solin. Pa moram sad priznati da sam dosta toga i odgovorio, ali evo još ima nekoliko detalja. Borili smo se gotovo 2 mjeseca jer bilo je najavljeno da će odlagalište Sodol ići u sanaciju sa zatvaranjem, što kao što sam rekao bi dovelo do toga da svoj miješani komunalni otpad moramo voziti ili u Rijeku ili u Karlovac, što je još dodatno povećalo troškove. I prije mjesec dana dobio sam obećanje od ministra Čovića da neće ići zatvaranje odlagališta Sodor. I evo prije dana smo dobili pismeno očitovanje, to je rješenje Fonda za zaštitu okoliša, da možemo krenuti u sanaciju odlagališta Sodor sa nastavkom odlaganja. I evo već su prvi koraci odrađeni, odrađena je javna nabava za pristupnu cestu. Čekamo još detalje ugovora sa Fondom za zaštitu okoliša,
i u kratko vrijeme, ja vjerujem, već u šestom mjesecu krećemo sa pripremnim radovima i sanacijom odlagališta sa nastavkom odlaganja. Do, kako u rješenju piše, do otvaranja Centra za gospodarenje otpadom Babina Gora. Evo, to je posljednja informacija. Zahvaljujem, zadovoljni. Idući u knjigu liječničkih pitanja upisao se liječnik Boris Grgović, dva pitanja gradonačelniku. Zahvaljujem. Prije svega pozdrav svim nazočnima i pozdrav slušateljima radio u ovom. Moje pitanje odnosi se na dio materijala koji smo dobili za ovo gradsko liječenje. Naime, u točki 10 današnjeg dnevnog reda smo vidjeli šta je o izvršenju socijalnog programa grada Ogulina za 2017. godinu pod točkom 10, odnosno program prevencije ovisnosti i poremećaja ponašanja djece i mladeži, navedena je konstatacija da je za 2017. godinu planirano 20.000 kuna za program savjetovalište za prevenciju ovisnosti i poremećaja ponašanja djece i mladeži. Od toga je realizirano 12.415,56 kuna. Međutim, moje pitanje se odnosi na sljedeće. Koliko mi je poznato, savjetovalište u 2017. godini nije radilo, pa me zanima tko je konkretno provodio taj program, znači koje su stručne osobe to provodile, koliko je bilo korisnika tog savjetovališta, odnosno osoba koje su zatražene određenom pomoć od tog savjetovališta, te da li postoje nekakve podaci o tome ko su ti korisnici i iz kojih mjesnih odluka. To bi bilo prvo pitanje, a drugo pitanje odnosi se isto tako na jedan dio iz dostavljenih materijala, a to je izvješće o radu tvrtke Vodovodna kanalizacija, odnosno u jednom dijelu koji se odnosi na planiranje daljnjih investicija. Naime, pod točkom ili pod naslovom odvodnje otpadnih voda vidimo da se ovdje planira izgradnja sustava odvodnje zone D odvodnog sustava Ogulin. Pa me konkretno zanima koji je to dio grada koji se obuhvaća ovim projektom, odnosno dijelom projekta, i kolika je ukupna investicija, to vidimo ovdje 12 miliona predviđeno, ali kolika je ukupna investicija do kraja izgradnje tog sustava, te kada možemo očekivati i priključenje poslovne zone na taj sustav kanalizacije. Hvala lijepo. Zahvaljujem. Prednačujem. Što se tiče prvog pitanja, program prevencije ovisnosti i poremećaja u ponašanju djece i mladeži definiran je u programu, u socijalnom programu grada Ogulina sa 20.000 kuna i koliko vidim ovdje realizirano je 12.416 kuna i 62,08%. Savjetovalište okrenuto individualne pomoći mladim ljudima i njihovim roditeljima. Provodio je Hrvatski crveni križ. Ja mogu u pismenom obliku zatražiti jedno izvješće od ravnateljice Crvenog križa da vidimo koje aktivnosti su provedene i ko su bili korisnici i dionici tog projekta, pa da dostavimo jedan pismeni odgovor. Tako je. Tako je. Prepustavljam da ne imate sada konkretne podatke i da trebate tako nešto zatražiti. Drugo pitanje je bilo zona dekanalizacijskog sustava, direktore, da li da ja možda sa nepreciznim podacima ili vi da to preciznije, ja mislim da bi bilo bolje da je direktor, ja sam upoznat sa tim projektom, ali direktor će biti precizniji. Evo, hvala lijepo, sve vas skupa pozdravljam u ime djelatnika Vodovoda za kanalizaciju, svoje osobno ime i također slušatelje radija Ogulina. Što se tiče ovog pitanja,
koje područje obuhvaća zona D, to je područje Svetog Jakova, Boška, Galana, Sabljaka, Kučevića, Ljubića i područje oko jezera Sabljaci. Znači samo vikend naselje jezera Sabljaci. Trećina investicije procjena je na 37 milijuna kuna, planirana je izvese iz fondova A i C. U sufinanciranju grad Vojvodine na 20%, međutim, kroz razvoj druge sa hrvatskih vodama postoji mogućnost da se to uklopi u EU fondove, kohezijski fond, gdje bi onda to ukupno bilo kroz aglomeraciju Vojvodine, sufinanciranje grad Vojvodine do 5-5%. Povijesno o tome kako ćemo uspjeti pregovarati, dogovarati i kako će se osigurati koja sredstva da li iz EIB-a i CEIB-a ili iz kohezijskih fondova koji su puno potrebni. Što se tiče spajanja na kanalizacijski sustav poduzetničke zone, tu moram reći da smo raspisali natječaj ranije projektnu dokumentaciju za tlačni cjevovod od potencijalnog pečistača koji je bio u zoni do našega UFO-a, dužina je negdje oko 2 km. U tijeku je postupak i dana uvjeta javnopravnih tijela. Očekujemo građansku dozvolu za par mjeseci i mogući početak investicije koja se procjenjuje na cca 1.500.000 kuna. Znači do kraja godine to bi bila sad u ovom trenutku sredstva grada, ako uspijemo osigurati od voda ili od nekoga, to će biti dobro. Evo, kratko. Hvala. Idući u knjigu vijećničkih pitanja, upisao se vijećnik Jure Belina, pa pitanje je značajno. Izvolite. Hvala. Pozdravio bih sve prisutne vijećnice i vijećnike, slušatelje radio Vojvodine sestričke službe. Imam ti dva pitanja, to pitanje je vezano uz, konkretno uz mjesni odbor Prahuće Zagrad. Odnosno, konkretno bi bilo, dakle, u kojoj fazi polaganje kanalizacije, da li postoje tijelo koje nije položeno, koliko je to točno, koliko je položeno svugdje, koji su idući planovi za građevinske zahvate vezane uz ceste, nogostupe i slično. Konkretno me interesira za novu cestu. Područje od skretanja za bivši Metis prema gore prema Svetom Petru. To je moj opisan oblik ako imate svi ostali. Hvala. Drugo pitanje je vezano za vrtić. Odnosno za pravilnik. To je kriterije upisa djece u vrtić. Konkretno bi bilo zašto obitelj koji ima dvoje zaposlenih ima poteškoće s upisom djece. Za jedno ili oba djete takvih imaju, konkretno možemo reći da u Karlovcu, gdje će vrtić Karlovac Rijeka, oni imaju dobili se bodovi, recimo za djete koji je se prijavio za prošlu godinu, a nije upalo, nakon te bodove određene bodove za prošlu godinu, da bi se pravilno mogli bodovi vrednovali, da bi se mogli dobiti taj vrtić za djete. A sad imamo taj pravilnik jednako, koliko sam uspio vidjeti što dan svakakav i evo, to su mi pitanje. Hvala. Zahvaljujem, ako sam uspio jedno usmeno, jedno pismeno. Prvo je pismeno, da, mislim može i sad usmeno ako se ima kakva informacija, a svakako pismeno, ovo drugo može isto. Da znači. Pa evo ja ću isto djelomično, onda direktor možda da završi odgovor. Mjesto je jedno tako što je većina položeno, polagano je prije mjesec dana jedan dio gore na ovom naselju Kopale, u dužini nekih 100 metara ako se varam. A dalje, evo, nek direktor preuzme kakav je plan i koliko je na još. Evo, hvala lijepo. Što se tiče izgradnje kanalizacijskog sustava na ovom području kojem ste rekli,
prvenstveno bio prioritet izgraditi sustav gdje je veća gustoća stanovanja. Znači, ostali su takvi odnosi gdje je dva kuća, nekoliko objekata, kao što je ovaj što je rekao gradonačelnik. Oni su svi predviđeni projektnom dokumentacijom i predviđeni su da se izvedu u sklopu aglomeracije koja se kandidira, koja je prošla već određene procedure, ulazi u drugu fazu pripremi do kraja godine kandidiranja za EU fondove. Znači, to bi trebalo biti izvedeno i pokriveno. I naravno da ćemo sve graditi što više gradimo priključna kanalizacijska sustava po funkcionalnosti i profitabilnosti istog projekta. Međutim, nije mi jasno Sveti Petar koji ste rekli, to mi nije lokacija. To nije, da se to se radi novo stup. Od skretanja za neke stiviši prema gore preko Sveti Petar. Aha, rekonstrukcija ceste. To je za ceste, da, da, to je više pitanje. Aha, to je, nije vezano za novo, nije vezano za novo stup. U ceste. Za novo stup, da, tako. To što mogu govoriti za sada u ovoj godini nije sigurno u planu, HAZ prema sredstvima ćemo vidjeti kad ćemo uspjeti nešto tu izrealizirati. Da kažem, nažalost, i na sreću, mislim da na našu žalost taj dio spada u naselje grad i naselje grad ima više od 5000 stanovnika i ne možemo prijavljivati na mjeru ruralnog razvoja. Tako da to moramo financirati iz vlastitih sredstava, ali doći će to na redu kad bude sredstava. Dobro, evo, to može onda pismeno uvijek u jedne druge moguće. Može. Hvala. Pardon, drugo pitanje. Drugo pitanje je bilo pravilnik o primanju djece u dječji vrtić. Pa moram priznati da u zadnjih dva mjeseca se puno kod mene priča i razgovara o dječjem vrtiću. Puno pritisaka, puno nezadovoljstava, puno problema, a među ostalima je i taj pravilnik. Puno se roditelja žali na pravilnik i posjetio sam dječji vrtić kao kolektiv. Odradili smo jedan zajednički sastanak sa svim djelatnicima i sa ravnateljicom. Dobio sam informaciju od ravnateljice da je pravilnik sastavljan u gradu, u gradskoj upravi, to jest da je gospođa Tanja Zima sastavljala pravilnik, nakon toga sam i sa njom razgovarao na šta mi je ona rekla da to nije istina, da je pravilnik sastavljalo upravno vijeće dječjeg vrtića, da je ona to samo formalno pravno pregledala. Gradsko vijeće je donijelo taj pravilnik prije, ako se ne varam, godinu ili nešto više. Očito je sada je to više nego očito, da je puno nezadovoljnika tim pravilnikom i da će trebati ići u neke izmjene i dopune pravilnika. Ja moram priznati, konkretno ga ne poznam, nisam ga čitao u moru, u šumi tih poslova, jednostavno niti ne stignem se time baviti, ali to će biti jedna stvar s kojom ćemo se morati detaljnije u jednom kraćem periodu pozabaviti. Nadamo se da će dogradnja dječjeg vrtića biti završena do početka iduće školske, to jest pedagoške godine. Ostaće nam samo opremanje, ali pokušat ćemo i to izrealizirati, tako da i do tad bude novi pravilnik da se, ajmo reći, po nekim drugim i kvalitetnim kriterijima popune te još dvije odgojne skupine koje će se pojaviti realizacijom ovog projekta. Zahvaljujem. Je li pismeno isto da se dostavi ili samo prvi dio? Ne, treba pismeno, samo prvi dio. Samo prvi dio. Zahvaljujem. Idući u knjigu liječničkih pitanja, sam upisao se ja, imam dva pitanja gradonačelnici. Prvo pitanje je vezano za Čačko bolničko. Izmjenama i dopunama programa gradnje objekata i uređaja komunalne infrastrukture za 2018. prihod od prodaje građevinskog zemljišta u iznosu 740.000 kuna usmjerava se u projekt rekonstrukcije ulice Struga, Tačko bolnička. Time se ukupna investicija povećava na iznos od 1.350.000 kuna.
Projektom rekonstrukcije prvotno je planiran vijadukt kojim bi se premostila depresija, odnosno udolina, pokraj nebodera u Strugi. Zatim od gradskih stručnih službi saznajemo da se ipak neće raditi vijadukt, ali će se graditi propust sa cijevima većeg profila. Prema projektu izgradnje vijadukta ili propusta radi se u svrhu sprječavanja plavljenja prometnica za vrijeme poplava, kada dolazi do priljevanja vode iz Đule prema naselju Struga i dalje prema Lomostu. Pa prvi dio mog ovog pitanja je zašto se projektom planira izgradnje navedenog objekta, odnosno vijadukta, odnosno propusta, koji uvelike podiže cijenu investicije, kada se u isto vrijeme u Hreljinu gradi retencija koja će za sva vremena spriječiti izljevanje rijeke Dobre iz Đulinog ponora, a drugi dio tog je da li je vezano za to napravljena studija koja bi na temelju ispitivanja prometnog opterećenja opravdala profil prometnice, kakva je već izgrađena na početku kod Hačka i kakva je planirana u cijelosti do Bolničke ulice. Vezano za ovo, mišljenja sam da je planiran i na dijelu već izgrađen profil ceste pretjeran i bespotreban s obzirom na promet kakav se odvija već kroz naselje Struga. Također, s obzirom na nemogućnost dogovora s privatnim vlasnicima preko čije zemlje planira izgradnja navedene prometnice, upitna je 100% realizacija cijelog projekta, iako mislim da je to sad, ako se ne varam, riješeno. Slijedom navedenog dojma sam da se ovaj projekt ušlo bez dovoljno kvalitetne pripreme, odnosno kako bi se u narodu reklo narat na nos. Iznos od 1.350.000 kuna bio bi dovoljan da se novim prometnim rješenjem sustavom jednosmjernih ulica riješi prometno pitanje cijelog naselja Struga, a ovako se rješava problem samo pola ulice. Svjestan sam da je ovo projekt koji je već, ja mislim, pred 5 godina započet, ali evo, ovo je prvo pitanje, a drugo pitanje gradonačelniku je vezano za obilaznicu. Naime, od kolovoza prošle godine, kad su mi se obratili čelni ljudi tvrtke Bijelin, a vezano je za kupnju zemljišta, odnosno cjelokupno ulaganje njihovu vrijednosti od 1.000.000.000 kuna koje će se prvenstveno biti u poduzetničkoj zoni, a šta smo svjedoci u nekoliko vijeća pa i na današnjem, pojavila se i potreba za užurbanu realizaciju izgradnje obilaznice. U razgovoru i kontaktu s njima i tada oni su voljni sufinancirati u jednom dijelu ovaj potez obilaznice, znači od sadašnje tvrtke do tamo, to je nekakvih 5,2 milijuna kuna, i znam da se uspostavio kontakt kako i sa Hrvatskim cestama, tako i sa Ministarstvom prometa, pa moje pitanje je vezano za to u kojoj je to fazi, odnosno da li će u narednom periodu se barem početi izrealizirati, koliko imamo naznake, to bi moglo ovu godinu, barem ovaj temeljni dio, biti izrealiziran. Evo, to su moje 2 pitanja. Hvala. Prvo pitanje, Hačko bolnička, projekt je rađen još u vrijeme bivšeg saziva vlasti. Ne znam da li je rađena studija izvodljivosti, ali mi je poznato da je prvi započet kao koridor od, kako mi to zovemo, Hačka, pa sve do šetališta Krlenac, to je koridor koji je predviđen u prostornom planu, i onda jednim mostom preko kanala rijeke Dobre do naselja Gorica. Pretpostavljam da je projektiranje započeto u smislu da to postane jednog dana i koridor. Ne znam da li je to bilo i pametno, to su ogromna sredstva koja grad će dugo, dugo, ako nastavi tako, graditi. I mi smo ove godine pokušali riješiti usko grlo nakon prvih 50 metara ceste koja je sagrađena. Postoji ona jedna garaža gdje se stvara usko grlo i jednostavno je opasno za automobile koji dolaze od pravca gimnazije.
No, međutim, taj projekt smo prijavili na Ministarstvo regionalnog razvoja, gdje nam je dodijeljeno 200.000 kuna dodatnih sredstava i jednostavno smo prisiljeni bili da taj, tu fazu projekta završimo, tj. Premostimo kanal, oteretni kanal rijeke Dobre u slučaju velikih voda i zato u ovom proračunu podižemo sredstva da bi se taj projekt izrealizirao do gimnazije, do same škole. E sada, da li će se riješiti problem poplave, to ne možemo biti sigurni, svakako propusti u tom dijelu ceste moraju postojati, jer retencija je planirana i projektirana na bazi 100-godišnje vode. Može se dogoditi sutra da ta voda bude i veća od tog 100-godišnjeg prosjeka, tako da svakako propusti moraju postojati. Ja osobno ne znam da li je ikad projektiran most, prema zadnjoj građevinskoj dozvoli projektirani su propusti i na taj način i tu zadnju građevinsku dozvolu posljednju koja je izdana, koja je i konzumirana kroz gradnju onih prvih 50 metara ceste ćemo ispoštivati i pokušat ćemo riješiti tu depresiju, to je premostiti tu depresiju prolazima prema projektu, tako je struka rekla, ali evo raspitat ću se još da li je ikad rađena ta studija isplativosti, pa ćemo dostaviti pisani odgovor. Drugo pitanje obilaznica. Tako je, pojavom ovih investitora koji su počeli već realizirati svoje investitore, pogotovo tvrtke Bjelin, koja će na dnevnoj bazi dovoditi u grad oko 500 kamiona. Moramo znati da i tvrtka Semrvog širi svoje kapacitete u ovoj godini za 20%, 25% i u idućoj već za dodatnih 25%. Tvrtka Renetech, koliko imam informaciju, do kraja 6. mjeseca bi trebala pokretati svoje strojeve. Tvrtka Montera također sam razgovarao sa vlasnikom i rekao da bi trebao do ove godine pokrenuti svoju proizvodnju. Znači, mi ćemo već uskoro veliku količinu kamiona dobiti u grad Ugovorni. Krenuli smo sa tim aktivnostima oko gradnje obilaznice. Slali smo nekoliko dopisa i u Ministarstvo prometa. Osobno smo bili kod predsjednika uprave Hrvatskih cesta i evo imamo jednu dobru vijest. Prošli tjedan je izašao financijski plan Hrvatskih cesta i naša obilaznica je ušla u financijski plan. U prvom kvartalu ove godine bi trebala ići studija izvodljivosti i idejno rješenje, to jest raspisivanje natječaja za te radove, a u četvrtom kvartalu ostala projektna dokumentacija, idejni i glavni projekt. 26. imamo dogovoren sastanak u Ministarstvu prometa i svakako ćete, predsjedniče, i vi i predstavnici tvrtke Bjelin biti pozvani da zajedno posjetimo ministarstvo. Obećano je da će biti i sastanak ministru, i na sastanku prisutan i ministar, i da maksimalno isprezentiramo taj problem i da taj projekt što hitnije krene u realizaciju, jer smo svi svjesni da takva količina teških kamiona, ako je pustimo u sam centar grada, da ćemo imati jako velikih problema, pogotovo u onom dijelu pored vrtića i prelazom preko željezničke pruge u Žegaru. Tako da je to, evo, u toj fazi je taj projekat. Imamo nešto sredstava čak i rezerviranih u proračunu za prvu fazu gradnje, no međutim to ćemo sada definirati u ministarstvu, da li ćemo ići sami sa vlastitim sredstvima u prvu fazu ili ćemo neki drugi model odabrati. Hvala.
zahvaljujem. Evo, zadovoljan sam sa odgovorom, ovo što je znači preko za ovo drugo je 500, mislim da je predviđeno s naše strane u proračunu, ako se sjećam. 550 tisuća. Tako nešto, da. A ovo što se tiče prvog, evo, svjestan sam da je to pred jedno, mislim da je 4 više godina vezano za strugu, ali dalje ja osobno smatram da je najidealnije rješenje jednosmjeran promet, ali možemo uvijek krenulo se u nešto, pa ćemo vidjeti uglavnom zadovoljno s odgovorom. Pa tako, još ću se malo samo vratiti na taj projekt, dio koji će ići ove godine u realizaciju do gimnazije, bit će dvosmjerni, a svakako razmišljamo o jednosmjernom prometu i o vašoj ideji da dijelom ceste od ulaza u naselje kod stadiona pa sve do izlaza na rotor bude jednosmjerni. A mogu reći da smo se uspjeli dogovoriti sa predstavnicima Pravoslavne crkve da ulaz između Pravoslavne crkve i Doma zdravlja također proširimo na dvosmjerni promet sa nogostupom, tako da djeca koja ulaze u naselje i u školu, u gimnaziju da budu sigurni, a ovaj dio da bude ipak jednosmjerni. Zahvaljujem, evo, nadam se da će se u narednom periodu izrealizirati komplet prometno rješenje naselja Struga. I zadnje u knjigu vijećničkih pitanja upisao se vijećnik Bojan Prebežić, 2 pitanja gradonačelniku. Izvolite. Jedno, 2 pitanja. Prvo pitanje za gradonačelnika, je li istina da je stigla kaznena prijava u vezi propusta na izvedenim radovima u pučkom otvorenom učilištu? A drugo pitanje je pitanje koje se isto provlači kroz naš grad, a to u kojoj je fazi dodjela trga ili ulice za našega pokojnog generala Petra Stipetića. Hvala. Zahvaljujem, gradonačelnik. Odgovor. Hvala. Evo, na prvo pitanje, odgovor, do mene je došla samo obavijest da je podignuta kaznena prijava od strane pučkog učilišta, to jest upravnog vijeća i ravnateljice, sa sumnjom da su izvedene, da nisu izvedene, nisu izvedeni neki radovi na instalacijama vatro dojave i vatro zaštite, a podmireni su troškovi. Isto tako na elektroenergetskim instalacijama. I druga točka prijave, ako se dobro sjećam u tom izvješću, je da se sumnja na nesavjesno financijsko poslovanje, što možda proizlazi iz onog izvještaja sa prošle sjednice gdje smo vidjeli da je nekih 100.000 kuna minusa bilo u financijskom poslovanju pučkog otvorenog učilišta. To su informacije koje ja imam da je prijava proslijeđena prema policijskoj stanici. Što se tiče drugog pitanja, trg Petra Stipetića, moram reći da je bilo jako puno ideja na kako dosta komuniciramo sa građanima putem Facebook stranice i putem mailova. I moj telefon je objavljen javno i otvoreno. Bilo je jako puno prijedloga, no međutim jedan samo prijedlog je službeni stigao u grad Ogulin, to je od udruge Udica. I prijedlog je takav da se trgom generala Petra Stipetića nazove trg koji mi sada paušalno nazivamo trg kod Golubice, on u stvari nema svoje, pravno nema ime svoje. To smo uputili na komisiju za imenovanje trgova i ulica. Ja smatram da je prijedlog čak i dobar, bilo je tih puno prijedloga koje su stizale na naše adrese, ali problem stvaramo ako već imenovanu ulicu idemo preimenovati ili imenovani trg, stvaramo problem stanovnicima gdje oni moraju
mijenjati svoje dokumente, svoje adrese, svoje svu dokumentaciju i vlasničke listove i jako velike troškove i probleme nanosimo građanima. Trg kod Golubice nema adrese, nema imena, razmatran je na komisiji za imenovanje trgova i ulica i evo ja sam naložio privremenoj pročelnici iz Učiš da se proces pokrene. Tu bi eventualno upali samo hotel Frankopan iz grada do hotela Frankopana, oni bi morali mijenjati svoje adrese, ali to naravno ćemo prije svega razgovarati s njima i da vidimo da li su oni suglasni s time. Ako jesu, vratit će se ponovo na komisiju za imenovanje ulica i trgova i ako prođe komisiju, ići će na gradsko vijeće i odabrat ćemo taj trg, to jest nazvati ga trgom Petra, generala Petra Stipetića. Koji nažalost su ispali, bilo bi bolje da toga nije bilo i ajde, možemo se nadati da to neće biti pozitivno, odnosno da će to biti odbačeno kao neutemeljeno, ali ako bude drugačije, nažalost, neće biti dobro. Hvala.